svojevrsni glavni trg Osječke tvrđe, a nekada trg vladara Franje Josipa I, a već desetljećima trg Svetog Trojstva. Prema svojoj važnosti za ove dijelove hrvatskih povijesnih prostora možemo reći da ide rame uz rame sa recimo trgom Svetog Marka u Zagrebu ili recimo sa Stradom. Trg je često mijenjao nazive u skladu sa vlasti i ideologijom tijekom 20. stoljeća, pa prema već spomenutom Franji Josipu I, pa se onda naravno nazivao i prema Karađorđevićima, a od sredine 20. stoljeća i prema partizanima. Osim spomenika koji se nalazi na sredini trga, koji dolazi iz vremena kada su kuge harale Slavonijom i naravno Osijekom, između ostaloga možemo vidjeti i zgrade koje pokazuju moć i vlast nekadašnjeg doba za vrijeme Habsburške monarhije. Pa se tako ističe zgrada General komande, a danas sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera, zgrada magistrata gdje se nalazi Muzej Slavonije ili recimo zgrada glavne straže gdje je danas arheološki muzej.